Hvaljen Isus i Marija, dragi učenici šestih razreda. Ja sam Dina Latković i tijekom ove video lekcije biti ću vaša vjeroučiteljica. Nadam se da ste se ugodno smjestili, te možemo započeti video lekciju koja ima naslov Pođite za mnom. Koliko budete pažljivo pratili ovu video lekciju, nakon nje moći ćete otkriti u Božjoj riječi i životu crkve njezino božansko i ljudsko poslanje, različite darove i službe. Objasniti poslanje, mjesto i služenje pape, biskupa i svećenika u crkvi. Opisati značenje sakramenta svetoga reda u životu zajednice vjernika, te napisati molitvu za duhovna zvanja. Za rad će vam biti potrebno bilježnica, pribor za pisanje i bojice. A upute su sljedeće. Prema potrebi zaustavite snimku i odgovorite na pitanja ili riješite zadatak. Prema potrebi vratite se na početak video lekcije i pogledajte ponovo. Započeti ćemo znakom križa. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Žetva je velika, ali radnika malo. Molite dakle gospodara žetve da radnike pošalje u žetvu svoju. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Igra asocijacija. Imamo četiri retka i četiri stupca. Svaki stupac ima svoje rješenje, te rješenje svih stupaca asociraju na konačno rješenje. Ja ću otvarati nasumično pojedina polja, a vi pokušajte otkriti rješenje stupaca i konačno rješenje. B1 mitra, D3 štap, A2 misa, A3 župa, B4 prsten, C3 rim, C4 poglavar, D1 dobar, D4 strpljiv, B2 štap, A1 oltar, C2 petar, B3 katedrala, D2 ovce, C1 Vatikan, A4 štola. Polja smo otvorili, vjerujem da ste vi već otkrili rješenja, a za one koji nisu, evo mala pomoć. Stupac A, asocijacija, je svećenik. Stupac B, asocijacija, nadam se da ste svi pogodili, to je biskup. Stupac C, asocijacija, vjerujem da nema onoga tko nije pogodio, papa. Stupac D, pastir. Rješenje stupaca, svećenik, biskup, papa, pastir, daje nam konačno rješenje. Pastiri, Kristove crkve. Znamo da je crkva misterij, otajstvo. Otajstvo je ono što je nedostupno ljudskom razumu. Za razliku od tajne, ne može se do kraja shvatiti, ne da se definirati. Crkva ima božansko poslanje i ljudsko poslanje. Ona je znak Očeve ljubavi i Božjeg djelovanja među ljudima. I ona je znak ljudske ljubavi prema Bogu i ljudima. Crkva je znak sjedinjenja ljudi s Bogom i jedinstva ljudi među sobom. Ona je zajednica ljudi koji vjeruju u Isusa. Crkvu je ustanovio Isus Krist. Svi članovi crkve pozvani su radosno i odvažno navještati i svjedočiti
Kristovu radosnu vijest. Svi vjernici imaju isto dostojanstvo po sakramentu krštenja. Među vjernicima vrijedi istinska jednakost kojom svi, svatko prema svome položaju i službi, te sposobnostima sudjeluje u izgradnji crkve. Ipak, Krist je htio da neki članovi njegove zajednice imaju posebno poslanje, posebnu ulogu. Pastirsku zadaću i ovlast Krist je dao skupini svojih prijatelja, svojim apostolima. Juda Iškariotski, Bartolomej, Matej, Filip, Toma, Šimun, Jakov, Ivan, Petar, Jakov Alfejev, Andrija i Isus. Dvanaestorici i njihovim nasljednicima dao je ovlast da u njegovo ime vrše službu naučavanja, posvećivanja, upravljanja. Nasljednici apostola nazvani su biskupi. Oni biraju i zaređuju svoje suradnike koji im pomažu u njihovom poslanju, a to su svećenici i đakoni. Sakramentom svetoga reda biskupi, svećenici prezbiteri i đakoni na poseban način se pripremaju za učitelje i predvodnike Kristove zajednice. To jest, ovim sakramentom im se podjeljuje svećenička vlast i služba. Đakonat, prezbiterat, biskupstvo. To su tri stupnja svetoga reda. Biskupi, svećenici i đakoni su kler. Oni su primili sakrament svetoga reda. Biskupi, svećenici, đakoni. U katoličkoj crkvi samo kršteni muškarac može primiti sveti red, te se ujedno obvezao na celibat. Beženstvo, žive biskupi, svećenici i đakoni, oni koji se spremaju biti svećenici, kako bi se slobodno stavili na službu Bogu i ljudima. Obveza celibata prvi put je uvedena u 4. stoljeću, no u praksi je nailazila na poteškoće. Sveopća obveza celibata uvedena je u 12. stoljeću i ta obveza vrijedi i danas. Isplati se posvetiti Kristovoj stvari radi njegove ljubavi, predati se na službu čovjeka, rekao je sveti Ivan Pavao II, papa koji je svojim životom pokazao i djelima koliko voli i ljubi hrvatski narod. Crkveno ustrojstvo, crkvena vlast, prikazano hijerarhijskom piramidom, izgleda ovako. Svećenici, biskupi, papa. To je crkvena vlast. A ne zaboravimo, crkva ima svoju vlast i vjerni narod koji pred Bogom imaju isto dostojanstvo i jednakost. Na vrhu piramide nalazi se papa. Papa je poglavar katoličke crkve, nasljednik je apostola Petra i rimski biskup. Ima vrhovnu učiteljsku vlast u crkvi. Petrov je nasljednik, povjereno mu je da bude na čelu apostolskog zbora. Papa je najviši učitelj, svećenik i zakonodavac crkve. Kardinal Josip Bozanić, nadbiskup zagrebački. Monsignor Želimir Puljić, nadbiskup zadarski. Monsignor Marin Barišić, nadbiskup splitsko-makarski. Monsignor Dražen Kutleša, nadbiskup koadjutor splitsko-makarski. Oni su jedni od članova Hrvatske biskupske konferencije, oni su biskupi.
Biskupi su nasljednici 12 apostola, imaju puninu svetoga reda, mogu dijeliti sve sakramente, upravljaju biskupijom. Imenuje ih papa, a u radu im pomažu svećenici i đakoni. Svećenici. Svećenici predvode kršćansku zajednicu u liturgijskim slavljima i navještaju evanđelje. Upravljaju župama. Mogu dijeliti sve sakramente osim sakramenta svetog reda i potvrde. Potvrdu mogu dijeliti uz biskupovo dopuštenje. Svećenici su najbliži biskupovi suradnici u predvođenju, okupljanju i poticaju kršćanske zajednice u svim oblicima njezina života i djelovanja. Đakoni. Đakoni su suradnici biskupa i svećenika. Mogu propovijedati, krstiti, pričešćivati. Sama riječ đakon znači služitelj. Oni pomažu biskupima i svećenicima u predvođenju kršćanske zajednice. U prvo kršćansko vrijeme bili su pomoćnici apostola i osobito su se brinuli za siromašne. Štolu nose preko jednog ramena, dok svećenici štolu nose oko vrata. Sveti Luka u svom evanđelju je zapisao: Žetva je velika, ali radnika malo. Molite dakle gospodara žetve da radnike pošalje u žetvu svoju. Ovim riječima nam govori da je oduvijek postojala potreba za svećenicima, za Kristovim pastirima, kako tijekom povijesti, tako i danas pogotovo. Svećeničko zvanje je posebna Božja milost, Božji dar kojim Bog nekog poziva da čitav svoj život posveti njemu i braći ljudima. Bog svoj poziv pojedinoj duši priopćuje na različite načine i daje zato potrebne darove. Svjedoci smo da je došlo do pomanjkanja svećenika. Danas postoje krajevi svijeta koji bi željeli čuti radosnu vijest, ali nažalost nema ih ili je malo svećenika koji bi je navještali. Sada zaustavite video snimku, promislite o svećenicima koje poznajete i koje ne poznajete i o onim mladićima koji su krenuli stopama apostola ili se još dvoume postati svećenik ili ne. Vaš zadatak je napisati molitvu za duhovna zvanja, molitvu kojom ćete kao članovi kršćanske zajednice zamoliti Isusa da pomogne svećenicima i onima koji će to tek postati u njihovom duhovnom zvanju. Nadam se da ste saznali nešto novo o crkvenoj vlasti i stupnjevima svetoga reda. Ispred vas se nalazi karta naše Hrvatske, koja je teritorijalno podijeljena na metropolije, nadbiskupije i biskupije. Na hrvatskom teritoriju imamo 4 metropolije: Zagrebačku metropoliju, Splitsku metropoliju, Đakovačko-osječku metropoliju i Riječku metropoliju. Zagrebačka metropolija obuhvaća Zagrebačku nadbiskupiju, Varaždinsku biskupiju, Bjelovarsko-križevačku biskupiju i Sisačku biskupiju. Splitska metropolija obuhvaća Splitsko-makarsku nadbiskupiju, Šibensku biskupiju, Hvarsku biskupiju i Dubrovačku biskupiju. Riječka metropolija obuhvaća Riječku nadbiskupiju, Porečka i Pulska biskupija, Krčku biskupiju, Gospićko-senjsku biskupiju i Zadarsku nadbiskupiju. Đakovačko-osječka metropolija obuhvaća Đakovačko-osječku nadbiskupiju, Srijemsku biskupiju. Srijemsku biskupiju 2008. godine papa Benedikt XVI. Je uspostavio kao samostalnu. Srijemska biskupiju, a Đakovačka biskupija je preimenovana u Đakovačko-osječku nadbiskupiju, koja je ujedno i metropolija.
Sremska biskupija u Srbiji obuhvaća dio Vojvodine i dio Beograda. I imamo još Požešku biskupiju. Biskupija ili mjesna crkva proteže se na određenom teritoriju, sastoji se od župa, a biskupijom upravlja biskup. Župa je manja teritorijalna jedinica kojom upravlja župnik. Dragi učenici, sada ste vi na redu. Ispred vas je tablica uz koju možete provjeriti koliko ste naučili u ovoj video lekciji. Zaustavit ćete video snimku, procijenit ćete jesu li ove tvrdnje točne, netočne ili niste sigurni. Možda bi bilo dobro da još jednom pogledate ovu video lekciju. Ukoliko ste odgovorili na sve postavljene tvrdnje točno, ma bravo! Tko zna, možda i nekoga od vas Isus pozove u svoju službu. Sretno! A oni koji žele još malo razmišljati o današnjoj temi, mogu odabrati neki od ponuđenih zadataka imajući u vidu osobne interese i sposobnosti. Likovno se izrazite na temu Isus i njegovi apostoli. Ili napišite koju biste biskupiju najviše željeli posjetiti i objasnite zašto. Napišite zamišljeni intervju s papom ili biskupom. Ili kada biste posjetili papu, što biste mu kao Hrvati katolici poklonili? Možete se likovno ili pismeno izraziti. Na kraju ove video lekcije pomolimo se za našeg papu, biskupe, svećenike. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Dragi Isuse, potrebni su nam pastiri koji će nas voditi, koji će predstavljati tebe na zemlji. Vodi ih svojim duhom, pomozi im u životu, budi njihov lučonoša koji preko njih i nama osvjetljava put kroz život. Amen.